Odlučio sam napisati jednu pjesmicu koju ću vam sada pročitati. Svi budite na vašim mjestima. Nemoj slučajno da netko ode. Daj mu čaj ako će uslušati. Škole nam opet idu online. Kao što u Saboru godinama većina ide online. Kokain i Abel, svađam se s oporbom, dobro ili fajn, al fali mi Kain, i ne samo on, fali mi Pernar, onaj moron. Straža više nikog ne nosi, al nije prisutan bonton, s time se ne ponosim. Zokijeve riječi bole, na leđima ih nosim, ko da me bombom napada. Al ko bombon je sladak, volim to gada koji bježi od rada, misli da je pastir, al nema stada. Svađaju se svi, jučer, sutra i sada, a na kraju, ko nastrada? Narod kog vozamo godinama, i kogod vlada, znate da njonjo nikad ne pada. Vozi se mečka nikada lada, hoćemo i mi svoja prava. Da HDZ protestira, to bi bila prava para, da. Para daj, samo para daj. Jel išta više u vlasništvu Hrvatske, ako je, odmah prodaj. Ovo može biti raj, al bye bye, s takvim željama i znaj znaj, da u borbi za foteljama nema napretka, samo kraj kraj, pa poslije laj laj, al za nas i jesi samo pas, moli nas za spas. Znaš da smo pošteni, nikad u rukavu ni jas. Al baš sad je kriza pa ne možemo pomoć. Da ste pitali pred koju godinu imali bi veću moć. A ne ček, pa vladamo već godinama. Kome najviše to godi? Nama. I našim rodbinama. Al moram priznat da i meni se srce slama, što se i meni ne tanka pun tank na inimama. Znam da imaš minimalac, al daj za džeparac da tvoj saborski školarac može na tanka do vrha. Koja je svrha uopće predsjednika Sabora? Ora et labora. Samo opomene dijelim i povisim ton bićem cijelim. Šteta što ih ne mogu bićem bićevat čim su krivo sjeli. Čim su u kantini jeli, a nisu se obrisali jer im je još nos bijeli. Ko bos je u ovoj priči, one kojem niste smjeli proturječit. Njonjo, one koji je glavni u Saboru, one koji je riječit. One pred kojim ćeš klečit i sljedeće nećeš poreći. Mogu se izmijeniti premijeri i carstva, možemo doživit krah gospodarstva, ali možemo steći i dobra poznanstva. Može nas savjet za prodana prostranstva peći, možda ostanete i bez zdravstva i kreveta za leći, možda nam EU zatvori pipu pa nam ni voda više neće teći, sve što trebaš u tom trenutku je ovu mantru reći, što god da se dogodi, njonjo je vječni. Što god da se dogodi, njonjo je vječni.